Dobar večer svima i dobrodošli na večerašnji meetup. Ovaj meetup je u kolaboraciji User grupe Bosnija te User grupe Montenegro. Ja se zahvaljujem svima vama koji ste se pridružili večerašnjem meetupu. Sa nama večeras je tu kao gost predavač Matej Maček, Solution Architect iz AWS ureda u Njemačkoj. Pored toga tu su sa nama večeras Dženan Dževlan i Marin Rađenović. Matej će večeras održati predavanje na temu balansiranje i upravljanje više AWS korisničkih računa i regulatornih usklađenosti u bilo kojoj organizaciji. Vi sva svoja pitanja možete da napišete u komentaru, te će Matej što u skopu svog predavanja, što na kraju odgovoriti na njih. Ja ću sada pustiti Mateja da se predstavi i da krene sa svojom prezentacijom. Matej, izvoli. Hvala Dženana. Dobro večer svima. Moje ime je Matej, Solution Architect u AWS-u. Zadužen sam za Enterprise korisnike. Za početak da vam kažem u stvari koja je rola i koji je zadatak na Solution Architekta. Znači, mi djelujemo kao vodič korisnika, vodimo ih kroz naše usluge, dijelimo uvide i pružamo konzultacije kako bi osigurali da korisnici mogu projektirati i izgraditi rješenja optimalno. Kao što je Dženana rekla, nalazim se u Njemačkoj, u Minhenu. Inače dolazim iz Hrvatske, u AWS-u radim 8 mjeseci, dolazim iz tehničke pozadine sa 10 godina iskustva u IT-u, gdje sam zadnje 4 godine posvetio se pomaganju raznim kompanijama u migraciji na AWS platformu. Svoj put u IT-u sam počeo kao database administrator, ali tijekom svoje karijere doživio sam mnoge izazove, poput recimo vođenja timova kao menadžera, ali i vođenja timova kao tehnička osoba. I evo danas, kao što je Dženana isto već najavila, pričat ću vam o mogućnosti skaliranja vaše AWS infrastrukture, dok istovremeno osiguravate da vaša organizacija ostane u skladu sa zahtjevima složenih regulatornih odredbi, što može biti jako bitno za pojedine industrije. Ok, pa počnimo onda sa prezentacijom. Kao prvo, bitno je na početku ću vam obrazložiti normalno čemu se tu sve radi i zašto dolazimo u stvari do te problematike. Danas vidimo da različite organizacije traže precizne smjernice kako bi osigurale da se njihove infrastrukture pridržavaju najboljih praksi. I baš sada kad imamo taj hype u cloudu, više nego ikad je imperativ da organizacije imaju snažne temeljne arhitekture koje su visoko performantne, sigurne, pouzdane, ekonomične i održive. I ono što možemo vidjeti je da organizacije prepoznaju potrebe za čvrstim temeljima koje će im omogućiti da iskoriste puni potencijal svojih infrastruktura. AWS je ovdje da ponudi različite proizvode, usluge i resurse organizacijama koje žele usvojiti najbolje prakse za arhitekturu, uključujući recimo AWS Well Architected ili recimo AWS Solutions, koji sadrže različite stvari poput referentnih arhitektura i sadržaje o aktualnim temama, poput recimo načina kako arhitekturirati održivo. Sve te smjernice pomažu korisnicima da izgrade siguran temelj koji zadovoljava njihove kontrolne zahtjeve kako bi mogli smjestiti svoje visoke regulirane zadatke. Ova tu rečenica u stvari govori da AWS pruža korisnicima otprilike 60% sigurnosnih kontrola koje i oni tijekom usklađenosti koriste. Na ovom slajdu možete vidjeti u stvari popis uobičajenih zahtjeva za usklađenost i primijetiti da su neki, da su neki od njih svrstaju u uobičajene kategorije koje smo isto mogli vidjeti u on-prem sustavima, kao što je recimo incident response, networking ili recimo disaster recovery. I tu možemo reći u stvari da su to osnovne stvari koje su potrebne u scenarijima usklađenosti, ali da bi se u stvari postigla i ispunili zahtjevi za usklađenost, potrebno je vrijeme i trud da se to obradi, da se to obradi na željeni način. Kako bi bilo moguće implementirati snažnu temeljnu arhitekturu
U današnje vrijeme najčešće je zavidjeti da korisnici počinju koristiti Infrastructure as Code te pojedine AWS servise kako bi svi računi u okruženju mogli zadovoljiti na te specifične zahtjeve korisnika koje imaju kod usklađenosti. Na kraju prezentacije, ja se nadam da ćete imati ideju kako točno se to može implementirati, da ćete razumjeti u stvari što, koja arhitektura vam može doprinijeti lakšem upravljanju vaše infrastrukture. Općenito ono što vidimo je da korisnici trebaju bolju vidljivost kako bi integrirali svoje cloud operacije u svoje trenutačne radne procese i očuvali visoki sigurnosni standard i operativnu učinkovitost. AWS je ovdje da ponudi i nudi razne usluge unutar tog spektra, uključujući recimo upravljanje identitetom i pristupom, zaštitu infrastrukture, zaštitu podataka i ostale nabrojene servise s ciljem da se pomogne korisnicima da ispune svoje zahtjeve. Svaki od naših korisnika kad krene sa AWS-om uglavnom počne sa jednim akauntom, sa jednim računom. Na taj račun korisnici uglavnom počinju kreirati VPC koji im omogućuje mrežu za njihove sustave i aplikacije. Isto tako počinju kreirati IAM role koje im služe za upravljanje pristupom na te različite aplikacije. Kada imate nekoliko sustava koje pripadaju samo koje pripadaju nekoliko timova, to je održivo. No s vremenom vi sustavi postaju složeniji i timovi žele implementirati sve više i više aplikacija. Kako se dodaje više sustava koje pripadaju više timova, više timovima, postaje teže izolirati sustave. Tu dolazimo do problematike gdje se pitamo kako osigurati ili kako spriječiti da narandžasti tim nema pristup na plave aplikacije ili obrnuto, ili kako dodijeliti sustave timovima ili centrima za troškove. Osim toga, u ovoj situaciji može doći isto do različitih aktivnosti poput nedostatka IP adresa, dosezanje API limita ili servisnih ograničenja, ili normalno jako teško je razumjeti odvajanju naplata. Zbog toga korisnici koji kreću sa jednim računom sučeljavaju se sa različitim challenge-ima, sa različitim poteškoćama tijekom korištenja samo jednog akaunta. To znači da recimo različiti timovi kako firma raste, kako projekti rastu, kako sustavi rastu, različiti timovi bi htjeli imati svoje nezavisne servise i onda dolazi do toga da je jako teško osigurati izolaciju između resursa i sustava koji se nalaze na tom akauntu, jako teško osigurati na jednom akauntu različite sigurnosne kontrole za zasebne sustave, jako teško je definirati poslovne procese za pojedinačne sustave na istom akauntu ili teško je razdvojiti recimo sustave koji trebaju biti usklađeni sa posebnim industrijskim standardima i normalno na kraju teško je u stvari odrediti koji sustavi točno koliko troše i od koje aplikacije dolaze troškovi. Zbog toga ono što je bitno i ono što nas korisnici žele nakon što počinju se suočavati sa više sustava u jednom akauntu, oni bi htjeli postići neke granice i sigurnosne kontrole i htjeli bi postaviti svoje sustave u neke boksove ili u različite kontejnere, a to vide da jedino mogu postići tako da naprave više akaunta i na taj način logički izoliraju svoje resurse. Zbog toga dolazimo do problematike gdje u stvari korisnici se počinju pitati kako u stvari da one izgrade siguran temelj, kako mogu konfigurirati, orkestrirati, upravljati i skalirati AWS usluge zajedno ili recimo kako mogu smanjiti ukupno opterećenje operacije upravljanja samo sa jednim akauntom. I
Kao rješenje ovdje se nameće da se za njih pripremi landing zona, to jest da u stvari korisnik pripremi landing zonu koja je u stvari okruženje sa više korisničkih računa konfiguriranih na način koji omogućava više ljudi i timova u vašoj organizaciji da počnu koristiti AWS na siguran i skalabilan način. Na taj način će se omogućiti sa landing zonom eksperimentiranje za različite timove, iteriranje i migracija radnih opterećenja bez brige o skalabilnosti ili sigurnosna pitanja koja vaša, kako vaša prisutnost u cloudu raste. Važno je isto napomenuti koje mogućnosti nam u stvari pruža landing zone. Znači, sa landing zonom, kao prvo, landing zona će nam kao prvo pomoći upravljanju troškova razdvajanja naplate za različite timove ili projekte. Isto tako, osigurava da resursi neće ometati jedni druge. Sljedeća stvar je što će nam omogućiti da brzo prilagodimo AWS okolinu promjenjivim potrebama koje možete imati tijekom nekog projekta. Ono što je isto dosta bitno, učinkovito će kontrolirati pristup korisnika i dozvole. I za kraj, od benefita koje nam pruža landing zone je to da recimo pruža automatske sigurnosne provjere i nadzor za zaštitu resursa. Evo, sad sam uglavnom ispričao o tome s kojom problematikom se korisnici suočavaju i u stvari koji je generalni koncept na koji to oni mogu riješiti. Sad ću proći kroz nekoliko servisa koji su najbitniji u stvari za izgradnju landing zone, a na kraju ćete onda vidjeti u stvari kako vi kao inženjer bi mogli riješiti i pomoć vašoj okolini da to izvedete na željeni način. Jedna od najvažnijih usluga bez koje u stvari landing zone neće funkcionirati kako bi htjeli je AWS organization. Znači, pomoću ove usluge moguće je razdvojiti sustave, smjestiti različite račune u različite organizacijske jedinice, na njih primjenjivati različite kontrole i što dodatno pomaže u zaštiti ukupnog okruženja i ispunjava zahtjeve industrije. Bitno je napomenuti, osim svega ostalog što AWS Organization pruža, je da pomoću te usluge se može integrirati i kontrolirati druge AWS usluge sa centralnog mjesta. Recimo, možete imati centraliziran firewall manager, backup ili recimo IAM Identity Center. Ovo je recimo primjer organizacijskih jedinica koje možete imati u svojoj okolini. Recimo da imamo lijevu organizacijsku jedinicu koja je recimo u kojoj ćete smjestiti testne akaunte ili recimo desnu organizacijsku jedinicu u kojoj recimo smještate produkcijske akaunte. Na taj način ćete ih izolirati i recimo na svaku od tih organizacijskih jedinica možete primijeniti posebne kontrole. Pa tako recimo na organizacijsku jedinicu koja imate različite akaunte koje nisu vezane za produkciju, možete napraviti recimo kontrolu da spriječite da bilo tko kreira EC2 instancu sa instance type-om koji je veći od xlarge, ili recimo na produkciju, pošto je to produkcija, želite spriječiti i postavit ćete onda kontrolu da bilo koja RDS instanca koja se tamo kreira ne može imati direktan pristup na internet. Sljedeća stvar i sljedeći servis koji je svakako važan za postavljanje landing zone je Control Tower. Znači, kad god želite stvoriti landing zone sljedeći najbolje prakse, uvijek se koristi Control Tower kao usluga koja u stvari pruža upravljačku kontrolu putem različitih smjernica. Možda čudno zvuči na našem jeziku, ali da, to je u stvari tako nekako bi preveo na naši. Uglavnom, sa Control Towerom vi skupljate logove, to jest API kolove iz AWS računa
u vašem okruženju i koristite različita pravila koja pruža AWS config. Osim toga, recimo za neke specifične slučajeve, Control Tower on može koristiti isto da blokirate određene regije i spriječite stvaranje resursa u nepoželjnim regijama. Recimo, vi želite raditi samo u Dublin regiji i ne želite da niko zabunom kreira nešto u, ne znam, u Frankfurtu, i onda možete na razini Control Towera staviti pravilo koje omogućava na razini vaše cijele okoline da kreirate samo u Dublinu određene resurse. I to je normalno, također je tamo moguće specificirati gdje će se podaci nalaziti, što je jako važno za pojedine institucije i industrije koje su podložene raznim regulativama poput GDPR-a ili one recimo koje zahtijevaju da podaci ostanu unutar Europske unije. Control Tower radi tako da postavlja na vašu okolinu različite kontrole. Ovdje sam naveo dvije vrste kontrola, postoji još i treća, znači postoji preventivna, detektivna i proaktivna. Uglavnom, razlika između preventivna je u stvari najbitnija. Ovdje preventivna je ta koja je u stvari osmišljena kako bi se spriječile određene aktivnosti ili pristup određenim resursima. I ona uvijek mora biti usklađena ili zelena. No detektivne i proaktivne su tu, to su kontrole koje su u stvari usmjerene na otkrivanje neželjenih događaja ili kršenja događaja koji su se već dogodile, i u tom slučaju usklađenost može biti ili zelena ili crvena, i u slučaju da je crvena, vi ćete kao administrator ili koji god je određen za administrator moći ćete namjestiti notifikaciju i biti upozoreni da se nešto događa u vašoj okolini što u stvari ne bi htjeli. Ovdje je nabrojena lista kontrola koje su omogućene tamo. I kao primjer, evo ja ću navesti dvije kontrole. Recimo, možete na centralnom levelu, na svim accountima, možete definirati da multifactor authentication je omogućen za root user. Znači, svaki root user mora imati multifactor autentikaciju omogućeno. Ili recimo, postoji mogućnost da želite napraviti neko pravilo u vašoj okolini ili recimo samo na određenu organizacijsku jedinicu i htjeli bi da svi S3 bucketi u toj organizacijskoj jedinici ili u cijeloj okolini imaju omogućen versioning. I isto tako možete onda sa Control Towerom provjeriti da li netko ima, da li svi accounti, svi S3 bucketi imaju to omogućeno ili ne. Sljedeća stvar koja nam je bitna da u stvari odredimo, pogotovo tijekom kad hoćemo raditi usklađene račune koje slijede najbolje prakse, je da definiramo kako upravljamo sa identitetima. Znamo da postoji root user, znamo da postoji IAM user, no nije poželjno da se koristi root user, pogotovo ne na svakodnevnoj bazi. Potrebno ga je koristiti samo u posebnim slučajevima, kad se želi zatvoriti account, kad se želi zatvoriti račun, ili kad, ne znam, imate neku specifičnu akciju, recimo neki backup se može samo sa root userom pobrisati. IAM user je tu u stvari da nam omogući pristup na pojedinačne akaunte, i u stvari ono što nama treba je rješenje koje će biti centralizirano, a to rješenje u stvari je IAM Identity Center. Kao što sam naveo, ovo je primjer pristupa sa root userom. To dakako nije za svakodnevnu upotrebu. Trebalo bi se koristiti, znači, IAM Identity Center preko kojeg useri i korisnici, administratori i ostali korisnici se mogu spajati na određene na određene račune sa određenim pravima. Ovdje sad možete u stvari vidjeti koje su u stvari mogućnosti IAM Identity Centra. IAM Identity Center u stvari pruža mogućnost da ga vi integrirate sa eksternim identity providerima ili da integrirate sa već postojećim Active Directory-em ili recimo sa Active Directory-em koji ćete izgraditi u AWS-u, ili možete koristiti native servis od IAM Identity Centra i tamo koristiti korisnike i različite grupe. Na taj način ćete imati centralno mjesto
u kojem će administrator upravljati sa svim identitetima i na taj način ćete omogućiti pristup na sve akaunte u vašem pristup na sve vaše akaunte u vašoj okolini sa željenim mogućnostima. Isto tako normalno to je moguće i za aplikaciju. Sad ću vam pokazati u stvari na primjeru kako IAM Identity Center radi. Recimo imate set korisnika u vašoj okolini i uobičajeno je vidjeti i kao najbolja praksa navedena u official dokumentaciji od AWS-a je da za svaka prava koje definirate postoji neka grupa. Na tu grupu ćete dodijeliti permission set, a taj permission set će u stvari imati u stvari onda će te grupe imati pristup na račune, a sa tim na taj način u stvari vi kao user koji ste u određenoj grupi, a koja ima određeni permission set, će imati određen skup pravila ili akcija sa kojim se vi možete onda spojiti na račune. Uključujući normalno i administratore i obične usere gdje u stvari možete imati, gdje u stvari možete izolirati na točno određene servise na koje se vaši korisnici mogu spojiti. Sad kad sam vam u stvari ispričao i pokazao neke osnovne usluge, sad je vrijeme u stvari da vam pokažem kako zaista definirati landing zonu i potrebno je normalno razmotriti što nam je potrebno da uspostavimo okruženje koje je spremno i usklađeno sa različitim industrijskim standardima. Važno je napomenuti da je usklađenost složena i temeljita tema i da je nemoguće pokriti u ovako kratkom vremenu, tako da tijekom današnje prezentacije ćemo pokriti samo mali dio te implementacije, ali to će vam dati dovoljno dobru ideju da vidite u stvari da dobite ideju kako početi sa time. Kad bilo ko počne sa AWS korisničkim računima i kad je potrebno uspostaviti neku usklađenost, ključno je uspostaviti različite standarde, a svakako jedni od najvažnijih standarda su dokumentacija i orkestracija. Dakle, sa dokumentacijom postavljate standarde poput popisa vaših servisa, nešto kao inventory, strategija sigurnosnih kopija, strategija zakrpi za različite sustave, na primjer Linux i baze podataka, strategija za oporavak od katastrofe i tako dalje, različiti primjeri. Sa samom tom dokumentacijom vaši interni korisnici, korisnici za koje vi nudite u stvari usluge, ako ste administrator tog sustava, oni će jasno moći vidjeti što točno mogu očekivati od vaših usluga. Osim toga, dokumentacija će vam isto pomoći prilikom onboardinga novih članova u timu. Ali isto tako, recimo, kad ćete imati različite revizije, može vam dokumentacija biti spremna i vi samo možete pokazati revizorima već spremnu dokumentaciju koja će definitivno ubrzati proces. Sljedeća stvar koju sam napomenuo je orkestracija. Dakle, orkestracija je ključni proces koji će vam omogućiti da brže i dosljedno upravljate sa resursima. To znači da ćete sa orkestracijom uključiti primjenu tagova, pravila i standarda za resurse koje imate u svojoj okolini. Na taj način ćete u stvari samim sebi i cijeloj firmi omogućiti da generirate različita izvješća koja će recimo moći koristiti financijski odjel ili security odjel. Moći ćete recimo automatski uvesti resurse u strategije sigurnosti kopija, slat metrike u sustave za praćenja i osigurati da su očekivane konfiguracije na svome mjestu. Bilo koja kompanija kojoj je ključno održavati usklađenost, AWS je ovdje da pruža različite usluge koje u stvari pomažu u postizanju tog cilja.
Sad ću vam pokazati na primjeru kako u stvari AWS sa svojim servisima pomaže da na različitim, na više računa se riješi problem koji je dosta isto jako važan za usklađenost. Dakle, sigurnosna kopija podataka je svakako ključna za svaku firmu, a posebno za one koje moraju udovoljiti različitim propisima. Tako da ću vam sada pokazati primjer kako AWS to kako pomaže u postizanju svega toga. AWS backup je ovdje. AWS je servis koji nam pomaže da ga integriramo sa, u stvari koji je integriran sa AWS organizationom, i na taj način nam pomaže da skaliramo uslugu i da primjenjujemo pravila na račune u vašem okruženju. Znači, sa centralne točke vi možete upravljati sa backupom na svim accountima na svim računima koje imate. U administraciji, znači bitno je kod implementacije tog rješenja, imat ćete jedan administratorski račun koji je zadužen za administraciju sigurnosnih kopija, i tu će se definirati različiti planovi sigurnosnih kopija i dodijeliti ih određenim organizacijskim jedinicama. Osim toga, AWS backup omogućava da enkriptirate vaše podatke, to jest vaše sigurnosne kopije, i da replicirate podatke između regija. Kad već imate implementiranu strategiju i da bi sad uključili neki resurs u tu strategiju, potrebno je samo uključiti, to je specificirati tamo određeni tag koji pokreće odgovarajući plan sigurnosne kopije na temelju toga što ste prethodno definirali. Znači, da vam objasnim u stvari na primjeru, recimo imate RDS instancu koja treba biti dio vaše strategije, i ako želite da ta RDS instanca počne sa sigurnosnom kopijom, na nju ćete staviti određeni tag i to će automatski uključiti backup u pripadajuću strategiju, i tamo ćete normalno imati razdoblje zadržavanja ili retention kako ste i definirali. Ovakav pristup može biti izuzetno koristan tijekom različitih revizija koje možete imati sa njima, i u okruženju poput ovog više nema potrebe da se troše sate i sati na upravljanju strategijom sigurnosnih kopija. Logovi su vam lako dostupni, sigurnosne kopije vaših usluga su centralizirane, a usluge vam omogućuju da se više usmjerite na operativne zadatke i optimizaciju cjelokupne arhitekture. Evo, mogu vam isto reći svojeg osobnog primjera, siguran sam da je isto bilo ko na kolu koji je radio sa backup sustavima u on-prem sustavu će podijeliti moje mišljenje. Znači, pošto sam radio u različitim kompanijama koje su imala specifična pravila, pogotovo što se tiče sigurnosnih pravila, radio sam to na svakodnevnoj razini, i tako bio sam odgovoran za podatke gdje smo trebali svaki dan raditi backup na backup library-u u kojem su se nalazile različite trake ili tape-ovi, i svaki dan je bilo potrebno, znači postojali su dnevni, mjesečni, tjedni, godišnji backup-ovi, i na dnevnoj razini je bilo potrebno vaditi trake, dokumentirati, odnijesti ih u banku, zaključati, i tako svaki dan u krug. I isto tako prilikom revizije bilo mi potrebno, izgubio sam sigurno, uložio sam 2 tjedna minimalno prije svake revizije, koje se dosta često tijekom godina događalo, minimalno 3 puta. Izgubio sam sigurno 2 tjedna kako bi pripremio dokumentaciju, kako bi izvukao sve logove, kako bi pripremio te trake, kako bi pripremio dokumentaciju svih tih traka. A sada sa AWS backupom, kada sam počeo koristiti AWS backup i kada sam prvi put implementirao tu strategiju, inicijalno nakon što sam postavio, što je u stvari isto jako brzo, nakon toga uglavnom više nisam trebao investirati to vrijeme. Tijekom revizije sam samo eksporto logove, dao to revizoru, i na taj način sam si u stvari uštedio vrijeme, a u stvari osigurao svojoj firmi da ne brine o sigurnosnim kopijama u sustavu.
Sad sam vam pokazao taj jedan primjer u stvari kako se može balansirati okolina sa više AWS računa sa pojedinačnim servisom, no sad je važno pokazati kako se taj balans može postići za čitavu okolinu za koju ste odgovorni. Sad u stvari dolazi onaj dio kada sam vam rekao da infrastructure as code možemo, sa infrastructure as code možemo implementirati snažnu arhitekturu. Dakako, odgovor za to je normalna automatizacija cijele okoline ili orkestracija. Kad god se kreće sa time, bitno je naglasiti da na razini cijele firme treba postojati određena pravila kako bi se u stvari to postiglo. A jedno od tih pravila je svakako da bi se trebalo ograničiti pristup AWS upravljačkoj konzoli putem recimo IAM Identity Centra, ali gdje bi se trebalo dodijeliti maksimalna dozvola koju korisnici mogu imati read-only. Što znači da ni administrator, niti obični korisnici, niti ostali korisnici se ne bi smjeli spajati na račune sa nijednim drugim pristupom osim read-only-a. U samo specifičnim slučajevima, kada stvarno to pokaže potreba, privremeni pristup bi se mogu odobriti za administratore, mrežne administratore, database administratore i sl. Na taj način se postiže kontrolirano upravljanje resursima. Svaki AWS račun bi trebao imati konfiguriran temeljni okvir ili baseline. Svakako, preporuka je krenuti sa CIS hardeningom i AWS najboljim praksama. To je zaista dobar početak koji će vam pružiti uvid o tome šta je tamo potrebno ko baseline konfigurirati. Bitno je naglasiti da taj baseline cijela konfiguracija bi trebala biti u potpunosti automatizirana i nakon početnog procesa postavljanja računa, svi računa bi trebali dijeliti istu konfiguraciju. To recimo možete postići sa Control Towerom, tamo postoji jedan feature, Account Factory, i tamo možete recimo odrediti da, na primjer, sa Terraformom postavite inicijalnu konfiguraciju, no isto tako vi možete odabrati CloudFormation ili bilo koji drugi infrastructure as code kako bi postavili tu inicijalnu konfiguraciju ili baseline vaših računa. Na taj način ćete osigurati, recimo kao što sam naveo sad malo prije za backup, osigurat ćete da na svakom računu već budu pripremljeni vaultovi za sigurnosne kopije sa unaprijed definiranom politikom sigurnosnih kopija, tako da recimo kad već imate sve pripremljeno, onda neće biti problem na bilo koji od tih resursa uključiti samo tag koji je potreban. Recimo želite imati EBS enkripciju kao default postavljenu na razini vašeg računa, ili recimo želite imati različite cloud watch alarme unaprijed postavljeni, znate koje ćete već imati, ili recimo hoćete imati omogućen VPC flow lock na svim vašim VPC-evima i recimo želite ih centralizirati i omogućiti mrežnim administratorima da čitaju iz njih kad god se pokaže potreba. U ovom slučaju je bitno naglasiti da, znači, kad krećete već sa infrastructure as code-om, svaki račun bi trebao imati svoj odgovarajući Git repository. Što ne znači da bi svaki specifični Git račun trebao imati svoj Git repository, AWS račun trebao imati svoj Git repository. To znači da bi trebali svaki projekt, svaki sustav, svaka okolina ili ovisno kako grupirate različite poslovne procese, trebali imati svoj Git repository. Svaki od tih Git repozitorija će biti uključen u proces koji se mora pridržavati nekog definiranog standarda, što znači da svaki od tih Git repozitorija će imati recimo webhook za pokretanje pipelina, imat ćete tamo zaštićeni branch sa zahtjevima za odobravanje i ograničenu grupu odgovornu za spajanje tih pool zahtjeva i svi resursi koji će biti stvoreni u AWS računima bi se trebali strogo pridržavati tog procesa.
To je dakako od presudne važnosti jer omogućava usklađenost sa definiranim konvencijama za imenovanje i pravilima za tegove, omogućavajući svima da pružaju resurse prema postavljenim standardima. Znači, konvencija za imenovanje, znači naming convention, koji nam omogućava, recimo kad imate veliku, veću okolinu i kad imate hrpu resursa tamo i recimo sad se u nekom računu se dogodi neki problem i vaš monitoring sustav učitava te probleme i vama dolazi alert. Ako imate sve u kodovima i ID-evima, bit će vam malo teže doći do izvornog problema. A kad već imate definiranu naming konvenciju u kojoj imate navedenu sa kojeg akaunta dolazi, u kojem imate već postavljene tegove koji je tim odgovoran ili dio koje aplikacije je, vi ćete odmah moći detektirati otkuda dolazi problem. Osim toga, kao što ovdje vidite, ovaj proces omogućava dodatnu analizu stvorenih resursa i izračun troškova kako bi se spriječile nepotrebne sigurnosne ranjivosti i nepotrebni troškovi. Kasnije ću vam navesti primjer tako da u stvari znate što u stvari to točno znači. I krajnji cilj sa ovim tu procesom je da se pruži fleksibilnost korisnicima i omogući im se stvaranje vlastitih modula, sustava, projekata dok se oni pridržavaju uspostavljenih standarda. Neki od, znači ovaj dio je opcionalan i neke firme imaju potrebu, imaju svoje sustave za praćenje promjena u okolinama, recimo to je ticketing sistem i vi možete isto integrirati vaš proces, ovaj proces koji je tu naveden, sa ticketing sustavom, a isto bi bilo jako dobro ako ticketing sustav, ovi moderni ticketing sustavi, ako podržavaju već automatiziranje različitih procesa, da onda automatizirate što više procesa možete tamo. Što znači, recimo, ako neko treba učestalo CNAME dodavati u određenu Route 53 hosted zone, vi ćete mu omogućiti da na automatski način u stvari to zatraži preko tiketa. I nakon što normalno imamo tu, recimo, kreiranje tiketa, pokreće se pipeline i na kraju se pokreću odgovaraju, to jest postavljaju se određeni zadani resursi koje ste vi htjeli. Na kraju je važno napomenuti da je potrebno monitorirati vašu okolinu i da se spriječi problem prije nego što dođe do njega sa različitim kontrolama koje su ovdje navedene. Sad ću vam navesti primjer u stvari kako to funkcionira u stvarnosti i recimo evo sad da ste vi inženjer, ne morate nužno biti cloud inženjer, DevOps inženjer ili bilo koji se bavi cloud infrastrukturom. To može biti database inženjer, network inženjer, može biti data analyst ili bilo tko koji ima potrebe koristiti AWS infrastrukturu. Taj inženjer, recimo, bih htio kreirati EC2 instancu i ne znam, neke različite još servise uz to. Pošto svaki AWS account će imati Git repository, inženjer će napraviti feature branch. Nakon što inženjer pripremi kod, on će napraviti pull request, a u pozadini će se pokrenuti pipeline. Kao prvo, inženjer će vidjeti logove od security skenera, u kojem će moći pročitati da li u stvari je kreirao resurse kako je želio i recimo ukoliko on specificira da želi u security grupi otvoriti promet za sve ili recimo ako specificira da je recimo EC2 instanca locirana u public subnetu, a vi to recimo ne dozvoljavate ili KMS key je kreiran bez rotacije, inženjer će biti obaviješten o tome i bit će zatraženo od njega da izmijeni kod. Isto tako, inženjer može vidjeti koliki će biti trošak za resurse koje je on kreirao i moće na temelju toga odlučiti da li je to previše, da li želi nešto promijeniti možda i slijedom toga, nakon što je spreman i nakon što ispravi kod, možda je odmah iz prve sretan sa kodom, on će zatražiti merge i u tom trenutku odgovorna osoba će dobiti notifikaciju i moći će odobriti tu promjenu.
Ukoliko normalno imate okolinu u kojem nema potrebe da neko ručno pregledava odobrenja, recimo ako je to test okolina, možete napraviti auto odobravanje, ali recimo na sustavima koje su recimo kartični podaci, recimo PCI DSS-u, tamo je potrebno ručno odobriti promjene. I nakon što se normalno odobri promjena, proces će se pokrenuti i resursi će biti kreirani kao što je to i zatraženo. Na ovoj slici, to jest na ovoj arhitekturi, možete vidjeti kako u stvari izgleda samo high level od te arhitekture, na kojem ja sam naveo AWS servise, gdje možete koristiti infrastructure as code po vašoj želji, to može, kao što sam naveo, može biti Terraform, možete koristiti CloudFormation, a možete isto i koristiti CDK, i onda recimo ako ste, ako je vaš tim jak sa Pythonom, možete sa Pythonom isto kreirati vašu arhitekturu. Ovdje, kao što je navedeno, sa code pipelineom se koristi code commit u kojem se pohranjuju git repozitoriji i code build nam pomaže da različite procese integriramo kako sam i naveo u ovom prošlom primjeru. Imamo isto tu različite servise koje nam pomažu da bi proces napravili kako smo i zamislili. Normalno, ovo je samo primjer nečega, u pravoj okolini vjerovatno ćete imati puno više servisa koji će vam pomoći da napravite usklađenu arhitekturu po vašim potrebama. To bi bilo to od prezentacije. Možda bi bilo sad vrijeme za vaša pitanja. Imam još dva slajda pripremljena koja bi mi trebala koje trebam obraditi. Evo vidim da imam pitanje. Znači, Jasmin je pitao, ako se ne varam, MFA će uskoro biti enforced na svim accountima. Točno, od sljedeće godine MFA će biti enforced na svim accountima i korisnici u stvari će imati isto neki period na koji će se moći priviknuti na to i na koji će se moći prebaciti na to, i znači nakon tog datuma više neće biti potrebe, recimo to pravilo koje sam naveo, neće biti više potrebe da ga implementirate, već će biti automatski spremljeno za vas. Imate li još neko drugo pitanje? Ok, za sad ne vidim ni jedno drugo pitanje. Ok, ako u međuvremenu imate neko pitanje, dok ću vam pokazivati sad ovo još dva slajda, slobodno postavite pitanje, ovdje sam da vam odgovorim. Ovdje sam pripremio neke materijale koji vam možda mogu pomoći u boljem shvaćanju kako balansirati AWS okolinu sa više računa. Možete skenirati QR kod, direktno će vas odvesti na taj dokument, ili možete samo u Google upisati točno ovaj tekst koji tu piše i možete onda poslužiti se sa tim dokumentima. Recimo, možete naći best practice ili najbolje prakse kako organizirati više računa u vašoj okolini, ili recimo ako već koristite, ako već imate više računa, a htjeli bi ih sad sve spojiti sa AWS organizationom, možete naći alat koji vam pomaže u tome. Isto tako možete ovdje vidjeti security reference arhitekturu i na koji način dizajnirati u stvari arhitekturu u vašoj okolini. Za kraj, htio bih vas zamoliti, ne znam, evo ja mogu isto i staviti u chat. Htio bih vas zamoliti da ostavite svoj feedback, možete skenirati QR kod, možete se spojiti na ovaj link, stavio sam link isto u chat, vrlo nam je važno da čujemo vaš feedback kako bi znali u budućnosti poboljšati prezentaciju, poboljšati servise i vidjeti u stvari što bi vas zanimalo. Pa bi vas molio da evo u sljedećih minutu ispunite taj feedback.
Ok, aha. Koliko je ovo zahtjevno, evo imamo novo pitanje, koliko je ovo zahtjevno implementirati u hibridnom okruženju? Sad nisam siguran da li misliš na hibridno okruženje kao on-prem i AWS ili hibridno rješenje ako imaš više cloud providera. Znači evo probat ću ti odgovoriti sa on-premom. Što se tiče kad bi implementirao to sa on-premom, ja sam upravo napravio nešto takvo sa on-premom, samo što sa različitim sustavima i sa različitim alatima bi onda uspio implementirati takvo nešto. Recimo za automatizaciju ja sam koristio Ansible koja mi je omogućila da apsolutno sve što sam bio kreirao u on-premu kreiram preko tog procesa. Proces je dakako sličan ovome, ali se koriste različiti alati, ali ono što ti isto AWS pomaže, recimo imaš system manager i ako imaš neke servere koje bi trebalo pečirati, sa system managerom ti u stvari se olakšava da pečiraš i postaviš strategiju pečiranja isto i na ovom prem sustave. Postoji normalno i različite mogućnosti, no nadam se da si sa ovim odgovorom dobio ideju. Što se tiče kad bih htio napraviti u hibridnom okruženju sa drugim cloud providerima, znači svaki cloud provider ima svoju standardizaciju i terminologiju i za svaki u stvari od njih bi trebalo na malo drugčiji način kreirati landing zonu nego što je ovdje navedeno. Znači za svaki od njih je specifično, tako da ne mogu sad točno odgovoriti što bi bilo potrebno tamo. Da li imate još neko pitanje? Imam jedno pitanje, postoji li za AWS CloudFormation cost kalkulator kao infracost plugin za Jenkins ili GitHub Actions kad se radi provisioning infrastrukture? Ja nisam siguran da tako nešto postoji zato što nisam toliko koristio CloudFormation. Znam da postoje različiti pluginovi za CloudFormation, no nisam vidio cost kalkulator. Znam da InfraCost plugin se koristi isto i kad se radi automatizacija sa CloudFormationom, znači uključi se u code build kao jedan od stepova, jedan od koraka i onda se na taj način pregleda trošak. Ali da li evo mogu pogledati dodatno i reći ti za CloudFormation? Ok, mislim da je to to. Hvala vam, evo, hvala što ste bili na današnjem predavanju. Nadam se da ste imali priliku nešto novo naučiti i vidjeti u stvari kako se može postići balansiranje između različitih akaunta, vodeći brigu o usklađenosti u vašoj okolini. Ukoliko nemate nekih dodatnih pitanja za Mateja, ja želim da iskoristim priliku da se zahvalim Mateju što je sa nama podijelio svoje znanje i iskustvo u polju AWS-a te upravljanjem više AWS korisničkih računa. Pozivam vas da se pridružite 9.11. kada će ponovo ovo isto predavanje biti održano samo na engleskom jeziku. Te bih iskoristila priliku da se ispred AWS Community Bosnia i AWS Community Montenegro zahvalim svima vama što ste odvojili svoje vrijeme i pridružili se večerašnjem meetupu i vidimo se na nekom narednom druženju. Lijep pozdrav i hvala svima. Hvala, doviđenja.